Ja sam uvjeren, na temelju izjava koje je Andrej Plenković jučer dao, na temelju ponašanja koje je HDZ pokazao i prošli tjedan u Saboru, da se radi o jednoj skupini ljudi koja je u panici. Koja je u panici zato što njihov lopovluk izlazi na vidjelo. Koja je u panici zato što su svjesni da niti oporba, niti mediji u Hrvatskoj, koji nisu pod paskom vlade na način kao što jesu u Srbiji, nemaju namjere pustiti sve ovo što se dogodilo da prođe ili da bude gurnuto ispod tepiha. E to kod njih stvara paniku. A kad je netko u panici, onda je spreman i na sulude poteze. I zato smo reagirali prošli tjedan vrlo oštro, kada se pojavila samo i mogućnost da se zabrani sjednica jednog radnog tijela Hrvatskog sabora. Vrlo oštro. I spriječili smo tu zabranu. I saslušanja će se nastaviti. I zato vrlo oštro reagiramo i sada. Jer ne želimo dopustiti da se u Hrvatskoj dogodi onaj scenarij koji se dogodio u nekim zemljama u našem okruženju. U Srbiji, u Mađarskoj, u Poljskoj. Da autokrati, jer mali diktator očito čuči u svakome od njih, postanu ono što bi željeli biti. Mi nećemo dopustiti da se u Hrvatskoj dogodi Vučićev scenarij. Nećemo. Borit ćemo se do posljednje kapi krvi. Prije svega institucionalnim sredstvima koja nam stoje na raspolaganju. A onda i time što ćemo na to upozoravati. Jer nećemo dopustiti. A nemamo... Vanjski neprijatelj nikad ne spava. Kao ni unutarnji. To je mantra mnogih sustava koji nisu demokratski. To je mantra, recimo, Aleksandra Vučića. Jel' tako? Dakle, to je ono što on ponavlja u svojim poslanicama srpskom narodu. E pa, Plenković je očito počeo tako nešto raditi prema Hrvatskoj, prema ljudima koji žive u ovoj zemlji. Što se tiče naših financija, one su transparentne, prolaze reviziju, sva izvješća su javno objavljena. A da li se konzultiram s nekim izvana? Pa ovisi hoćete li potpredsjednicu stranke Biljanu Borzan, koje je radno mjesto u Briselu, tretirati kao nekoga koji je u Hrvatskoj ili inozemstvu, onda ovisi i odgovor na to vaše pitanje. Dakle, što mislite, možete li nekako dopučiti na kog zapravo mislim premijer Plenković kad kaže da se i izvana ruši? Sigurno ne misli na Biljanu Borzan. Srećom pa ne mogu ući u Plenkovićevu glavu i vidjeti što se tamo nalazi, pa onda i odgovoriti na to vaše pitanje. Ali bilo bi apsolutno legitimno od predsjednika Vlade Republike Hrvatske da ako ima spoznaje da se u Hrvatskoj nešto događa i da imamo intervenciju određenih vanjskih čimbenika ili tiga neprijatelja, da onda to i otvoreno kaže. Ako misli da je SDP na platnom spisku neke strane sile, onda brate reci. A nemoj ovako puštati probne balone i prijetiti da ćeš napuškati represivni aparat na oporbu. Možete li provjeriti stadion u Maksimiru, Dinamo stadion? Onda je vrlo zanimljivo da grad Zagreb i Dinamo već neko vrijeme pregovaraju o obnovi tog stadiona ili izgradnji potpuno novog. Uopće ne ulazim kako će to završiti. Grad Zagreb je u tom procesu preuzeo na sebe obvezu i ništa od toga nije tajno. O tome se piše već mjesecima, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. A nogometni klub Dinamo je više puta rekao da sa njihove strane financiranje nije problem. I sada želim da mi netko objasni. U Republici Hrvatskoj, u kojoj postoje brojni infrastrukturni problemi, u Zagrebu, evo recimo samo spomenut ću obnova od potresa brojnih javnih zgrada, u kojoj imamo problem sa nacionalnom dječjom bolnicom, koja se obećava godinama, a ljudi i dalje dolaze u Klaićevu, nemaju gdje parkirati, riskiraju život pretrčavajući ulicu, gdje liječnici rade u nenormalnim uvjetima. To nije prioritet. Ajmo onda dalje govoriti o sportskim objektima. U Hrvatskoj postoje brojni objekti sportske infrastrukture koji nisu komercijalnog tipa, za koje nema investitora, koji je zainteresiran i ima osigurana sredstva ulagati u njih. I onda se nađe vlada
vjerojatno iz PR razloga, jer o tome nije govorio resorni ministar, o tome nije govorio ministar financija, o tome nije govorio predsjednik vlade, nego glasnogovornik, nađe se ulagati u onaj jedan objekt za kojeg postoji zainteresirani investitor koji je spreman to napraviti privatnim novcem. I ti tamo hoćeš upumpati javna sredstva. Taj objekt će koštati desetke miliona eura. Možda čak i pola milijarde kuna. U to ćemo ulagati. Pa naravno, jer oni neće to morati platiti. Oni za to neće morati osigurati sredstva. Uvalit će to nekom drugom, kao što su brojne druge infrastrukturne objekte uvalili. Kao što se dan danas vode sporovi i rješava problem, recimo, za Spaladium arenu u Splitu. Više od 10 godina nakon prvenstva za kojeg je izgrađena. To je HDZ-ova politika. Boli ih briga za javni novac, boli ih briga za javni interes. Ako hoćete ulagati u sportsku infrastrukturu u Hrvatskoj, apsolutno. Ali nemojte tamo gdje postoji komercijalni interes. Postoji čitav niz objekata diljem Hrvatske za kojeg takav komercijalni interes ne postoji. Gdje lokalna samouprava nije u stanju sama izgraditi objekte koji su potrebni da bi djeca, amaterski ili nekomercijalni sport mogao postojati. Ispričavam se što sam bio malo duži, ali iz nekih subjektivnih razloga pitanje sporta i sportske infrastrukture mi je dosta na srcu.